Dobro jutro, ja sam Marijan Opačak, a vi gledate Terapiju Power by Dnevno. Petak je dan za najčitaniji politički magazin u Hrvatskoj, 7 dnevno, a danas će ga sa mnom prolistati profesor Josip Jurčević. Dobro vam, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i svim gledateljima. 7 dnevno svaki petak dolazi na kioske, kao i ovaj put. Pun je tekstova, priča, intervjua. Što nam ovaj broj donosi? Sad, to trebam ja reći. Ovaj broj se bavi središnjom temom, a to je Ministarstvo zdravstva, obzirom na koronu, dakle proteklih godinu dana. Zdravlje je inače najvažnije, pogotovo sada, tako da je glavna drama se događa sa cjepivom, a onda paralelno s time politički pozadinske igre vezano za ministra Beroša, koji je bio legenda i zvijezda i na kojem je HDZ dobio prošlogodišnje parlamentarne izbore. To je bilo neočekivani bum. Međutim, čim su prošli izbori, odmah je počelo počela njegova detronizacija. Jer sada je to kulminiralo. Evo, glavne informacije o tome sa raznih aspekata, to znači glavne afere koje će tek valjda izbiti na površinu, vjerojatno prije izbora, to će svatko iskoristiti. Evo, možete čitati u 7 dnevno. Drugo što mislim, barem što se meni čini, to je članak gospodina Petričića, to će najširu publiku zanimati, zapravo da se vidi da pljačke koju rade banke prema ovršenima, prema onima koji ne mogu plaćati kredite itd. itd. Dakle, sve se događa u suradnji sa državnim sustavom. Naravno, to uvijek ide sa sustavom, da. Bez mimo sustava. To je sada potpuno raskrinkano i mislim da će to biti iznimno zanimljivo mnogima, a mnogi je... Ima tu i mnogo savjeta kako se i nosite s time. No, vaš članak je, koji ste vi pisali, na jedan način uspoređuje te probleme u zdravstvu sa problemima u državom. Biti da je to preslikano, da to u biti nije ništa novo, da su svi resori u biti više manje nekako takvi rasuti. Pošao sam toga zapravo da zdravstvo je, odnosno zdravlje je uvijek najvažnije. Najveća vrijednost kod svih ljudi, a onda i svim sustavima vlasti, jest zdravlje. A sada, proteklih godinu i nešto dana, apsolutno to je u središtu pozornosti i zapravo sve što je, svi kosturi iz ormara, možemo reći, u sustavu zdravstva koji nisu uopće počeli sa koronom, nego to cijelo vrijeme zapravo, kao i cijeli upravljački sustav, zapravo mi smo model naslijedili iz komunizma, pokušali, a komunizam je propao zbog toga modela prvenstveno. Sada i Hrvatska, grobu ne plati, sada tako. I Hrvatska živi katastrofu, tako da ovo što se događa u zdravstvu zapravo je posljedica šira uopće neuspješnog modela vladanja Hrvatskom u ovih 30 godina, dakle, a to znači demokratizacija u punom smislu, mi nikada nismo, nažalost, živjeli, nema odgovornosti, dakle, korupcija, sve je naslijeđeno i sve se urušava kao što se urušavalo prije 90. I u tom kontekstu treba gledati i ovo sve što se događa oko predsjednika vlade, jeli, ministra zdravstva, dakle, Andreja Plenkovića i Vilija Beroša. Tako, ispalja na kraju da smo dobili nacionalnu državu, svoju državu, a zadržali onaj pravi, istina, stari sistem. Da. Poslije Tita, Tito. Koji ne može opstati. Koji jednostavno ne može opstati. No, uz ovu priču o moguće smjeni ministra zdravstva Vilija Beroša, donosi se i priča ko bi ga mogao naslijediti. Spominje se tu već prije medijima poznata doktorica Dijana Zadravec, s kojom je on i bio u svađi, pa se puštali oni razgovori. Ne samo, bar ono što je bilo medijski, dakle ne samo kad se radi o ministru Berošu prije nego je postao ministar, nego većina informacija ili podataka koji dolaze, dakle mnogi bi željeli za ministricu u njenom okruženju da je se riješe iz bolnice, tako ispada ovaj proteklih barem. Znači nju poslati na ministarsko mjesto da je se riješe iz bolnice, da mogu normalno raditi. Da najbolje ga uputi da bude ministar, izgleda da je. A takav promet ministara Hrvatska ima da to uopće nije čudno. Vi ste profesor povijesti, onda znate, ono, to su crkvi radili unaprijedi da te mirovi. To je katolička crkva bila super u tim. Sedam dnevno donosi priču o HRT-u. Naime, HRT je nedavno, kogod je vidio i malo medije i gledao televiziju, pustio jednu misu, prenosio misu nakon koje se ogradio stavova patera Dominika Gerbica, koji je naime pozvao vjernike da ostanu snažni ovim teškim vremenima zbog pandemije, krize, političkim, mislim, svađaju nam se predsjednik i premijer non stop, pa je citirao tu i Stepinca i spomenuo se njegove žrtve, a onda sad jedan put došao je nekakav nagli zaokret, jer naime spomenuti se žrtve pokojnog kardinala Blaženog Alojzija Stepinca ne može se bez spominjanja, naravno, komunizma. Nije se baš HRT tako prije lako ograđivao od...
A nažalost, ta takozvana katedrala duha, ona je već odavno označena, očekivalo se da bi ona trebala biti katedrala duha, jer taj medij je silno snažan, pogotovo zadnjih 30 godina od kad postoji Hrvatska, međutim on je postao katedrala zloduha u svakom pogledu, i ako govorimo o nekom protuhrvatskom djelovanju, onda je očito ta institucija, čast iznimkama, ali struktura moći je tamo tako raspoređena da ljudi, a ja ih znam dosta, i to dugo, desetljećima, dakle, žive stvarno u strahu, i mislim, ako bi tražili neku instituciju koje se ljudi najviše boje, to je upravo HRT, a sloboda medija i sve ostalo. Ali kad se radi o Pateru Dominiku, to je zanimljivo, jer se ta tema otvara i ona se rijetko spominje u Hrvatskoj, pa i u crkvi. Dakle, crkva je u vrijeme Jugoslavije, i to je taj sindrom, imala taj sindrom crkva u Hrvatskoj, odnosno u Jugoslaviji, sindrom sakristije. Dakle, većina crkvenih ljudi u hijerarhiji misli, eto, da se oni ne smiju uopće ništa očitovati politički, socijalno, društveno, nego eto, samo moliti Boga i u sakristiji ispovijedati, to je to. Za razliku od u demokratskom, slobodnom svijetu, dakle, crkva je društveni čimbenik, to znači i politički, sasvim je legitimno i opravdano, da i svaki svećenik, a i crkva kao institucija, da se vrlo jasno očituje. U jednoj sekularnom SAD-u su zabranili predsjedniku pričest. Oni ljudi koji ne znaju, Joe Biden je katolik, njemu je katolički, dakle, je svećenik, potrebno, njegov župnik zabranio, nije htio udijeliti pričest. Dakle, mi se trebamo u svakom pogledu osloboditi i demokratizirati, uključujući, dakle, i crkvu. Dakle, taj sindrom sakristije je potpuno, potpuno neopravdan, jer zapravo i većina vjernika, nažalost, to misli, pa se vjera očituje u intimnoj atmosferi, dakle, u crkvi ili negdje sakriveno doma, ali u društvenom životu, ne samo kad se radi o katoličkoj crkvi, nego, dakle, vjernika je 95% u Hrvatskoj, a možemo vidjeti da u društvenom političkom životu, dakle, ekstremni je nemoral. To znači da religijske vrijednosti, a to je poslanje i crkve, a i vjernika, da upravo u realnom životu, to znači izvan crkve, izvan onoga što je u užem smislu religija, da se očituju te nekakve moralne i druge ljudske vrijednosti, hršćanske, a one se ne očituju. Korupcija je uzela maha, korupcija je po svim, ne samo katoličkim, nego i svim ostalim religioznim vrijednostima jedno od najvećih zala. Ali je zanimljivo da je HRT jedna od rijetkih medija koji je dobio jednu medalju danas, da tako nazovemo medalju, kao medij koji je tužio najviše vlastitih novinara zbog razno raznih stvari. Ono što se svi skandali se pokrivaju, dakle, brojni, financijski, ovi mobbingirajući, seksualni i tako dalje. To je, kad se pokrene, onda idu prijetnje i tako dalje, raznim stvarima. I čudi me da ostali mediji ili su uvezani interesno, ili ovo u vrijeme korone, kako vlada plaća sve medije da budu na takozvanoj liniji žešće nego što je bilo u vrijeme komunizma. Da, pa kad plaćaš sve. Međutim, recimo, HRT se nije tako odgradio od Porfirija i njegovih riječi ili ono što je bilo u Beogradu kad je njihov novinar HRT-a upitao patrijarha Porfirija određena pitanja koja su kod nas svako bila malo, nisu bila baš dobro prihvaćena. Pa zapravo možemo reći, ja sam u više članaka u 7-dnevnoj i češće se vraćam i na tu temu, što je zaista realno, da dakle, ta pozitivna diskriminacija prema jednoj etničkoj manjinskoj zajednici je katastrofa i za samu zajednicu, a dominacija velikosrbijanskih interesa, rekao bih da je žrtvovana cijela Hrvatska, dakle, i politički, društveno, kulturološki, pa i vjerski u ovome slučaju, dakle, žrtvovana je u ime velikosrbijanskih interesa. Jer i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi onaj ima puno čestitih svećenika, međutim, oni ne mogu doći do izražaja. Srpska pravoslavna crkva, to je opće poznata znanstvena činjenica, bila glavni akter operativnog vođenja srbijanske oružane agresije. Tako da je tim tragičnije da se to događa na HRT, ali opet to je posljedica, dakle, političkih odnosa koji su kreirani u Hrvatskoj, gdje zapravo ono što simbolizira gospodin Pupovac, jel, a to su protusrbijanske i jugokomunističke strukture, on je njihov naprosto proizvod kad uđete u bilo koji element njegova životopisa, to je naprosto tako. Dakle, prije 90. nakon 90. i s tim se naravno povezala ta politička, ne religijska uloga Srpske pravoslavne crkve. Kad smo već kod SDSS-a Milorada Pupovca, 7-dnevno donosi jedan članak o magistri agronomije Anji Šimpragi, koja je ušla u Sabor nedavno kao zastupnica Srpske demokratske samostalne stranke. Kandidatkinja je za gradonačelnicu Knina i kažu da
postoje veliki izgledi da ona čak i pobjedi, što mi je ovako malo, naravno u koaliciji sa SDP-om, ne kao sama, što mi je malo ovako čudno da te dvije stranke općenito pobjede u Kninu. To je meni osobno, onako gledam ko poraz HDZ-a i drugih stranaka koje jednostavno, dakle, nisu ništa napravili. Znamo samo za, ja osobno od političara iz Knina, znam samo za Josipu Rimac, a svi znamo kako je ta karijera politička završila. Međutim, to je ko da je na kraju Knin ispada, da je ono sve što su ljudi govorili godinama, u tih 30 godina sjetimo se samo Knina 5. kolovoza i to je to. Nažalost, evo, dobro ste rekli, ja se slažem s time, dakle, i to je toliko očito da mislim da se nema, teško je naći nekoga ko se ne bi s time složio. Dakle, da je, znademo simboličko značenje Knina, pogotovo od 2005. godine nadalje, i vidimo, zahvaljujući prvenstveno dakle, državnoj politici HDZ-a, a onda koja je provođena upravo na Kninu i na Vukovaru se kao dvama mjestima iznimno simboličnima, važnima za državnu samostalnost, domovinski rat i sve te vrijednosti, najveći eksperimenti dakle, rušenja civilizacije, europskih vrijednosti, a to znači hrvatskih, demokratskih, a onda i domovinskih, je vezano za domovinski rat, događaju se upravo u Kninu i Vukovaru. I nije čudno, jel, da se, dakle, to nije samo posljedica politike uže, regionalne, lokalne, na području Podunavlja ili dolje, dakle, oko Knina, nego je posljedica državne politike i svih poruka upravo gdje se svodi na to da se dolazi u Knin samo 5. kolovoza i to sada već reducirano. Da, i reducirano ili sad kako je ministar, bivši ministar Krstičević preselio vojarnu, pa ajde sad dođu malo češće jer moraju predavati beretke i sve ostalo momcima i curama koji završe vojni rok. Evo sad, nedavno je o tome u 7 dnevno piše i Tihomir Dujmović, Milorad Pupovac je za termin političke trgovine, a svi znamo da SDSS i HDZ, osim onog malo vremena kojem je Tomislav Karamarko bio predsjednik HDZ-a, su u cijela ta dva desetljeća, te dvije stranke su u koaliciji. Formalno, neformalno i kako oni to vole sebe nazivati, podupiru se uglavnom. S Plenkovićem je naravno ušla u neke nove odnose i visine. Međutim, nazivanje te takve koalicije, trgovačke koalicije, Milorad Pupovac je nazvao antisemitizmom i sad uz sve ono što on nameće hrvatskoj politici, ustaštvo i sve ostalo, čini mi se da to taj novo govor i nametanje krivne došlo i kod nas. To je inače na zapadu česta pojava. Koliko bi to kod nas moglo biti uspješno? Pa to je kod nas veoma uspješno. Naime, sad se očituje ono što je zapravo sad tu potrebna povijest. Dakle, neke stvari i sve stvari se događaju, to je proces. Nekad ih ne vidimo. Jedna od stvari koje sam, ja sam bio ekspert, dakle i u Hagu i ovdje na suđenju, pa sam vidio mnoge dokumente i pisao znanstvene članke, ali drugi znanstvenici o tome, dakle da je hrvatska nova vlast bila već duboko infiltrirana u pripremama za promjene 90. godina, što se nije vidjelo sa protuhrvatskim i protudemokratskim strukturama, koje su tada naravno najglasnije pjevale ustaške pjesme, sjetimo se Stjepana Mesića, dakle niko nije tako internacionalno glasno pjevao kao on i o tom postoje videozapisi, nesumnjivo. Isto tako, kad se radi o gospodinu Pupovcu, ja sam u jednom članku detaljno išao analizirati njegov životopis i to je u nekim prethodnim projevima objavljeno, da se vidi da je on zaista odabrani jugokomunistički kadar. Dakle, najmlađi je dolazio i na fakultet, najmlađi je bio u UIDI-u, dakle u Ujedinjenoj jugoslavenskoj inicijativi. I sada on dolazi do ičaja i nikomu ništa ne može. Dakle, nije on problem, nego je problem struktura, a to je ta, prvenstveno, ona nazovi hrvatska struktura koja protuhrvatski i veleizdajnički djeluje. Dakle, to je sada vidljivo jer su preuzeli toliku moć da mogu je očitovati. 90-ih sad im je lakše to sve pokazati, lakše odraditi neke stvari. Demonstriraju tu moć i to se vidi po Srpskoj pravoslavnoj crkvi i odnosu dakle, i na katoličku crkvu i tako dalje. Dakle, u svim vidovima života to je sada transparentno, rekli bi. Da, sad je to postalo, agenda je postala skroz vidljiva. Kao što smo rekli, tu je i priča o nevjerojatnom otkriću da poslovne banke čiste svoju bilancu, dvostruko prodaju i naplaćuju svoja problematična potraživanja.
Naravno, pri tome varaju državu, poreznoveznike i građane. Meni je zanimljivo što to kontinuirano rade već više od 10 godina uz blagoslov Hrvatske narodne banke, naravno i vlade, ministra financija, ministara i suradnju pravosuđa. To je ono što dolazi na kraju. Šlag uvijek dođe na kraju, koliko god nama taj šlag bio gorak. Istovremeno se uništavaju i tvrtke, i egzistencija, i imovina građana. To je meni onak jedan od osobno bit će jedan od najzanimljivijih članaka koje sam i pročito i svakako ću morati još jedan put ponoviti. Jeste mi, jel imate vi problema s alergijama? Što? S alergijama, jel imate problema? Nikakve. Pa oni koji imaju problema s alergijama, slobodno pogledajte u 7-dnevno, imate jedno fenomenalan članak kojim se sve objašnjava na što možete biti alergični, ako jeste, ako niste, ako neke stvari osjećate, što bi mogli biti simptomi alergije i što stvarno alergija i jest. Da ne bilo nesporazumno, tu se misli na zdravlje, ne na politiku. Ali... Da, ovo je baš zdravlje i tu je meni je odličan članak, ja jesam malo alergičan, pa onda. A uz sve to donosimo i priču o Mirjani Sanader, o damama koje pokušavaju osvojiti Jandrokovićevu bazu Bjelovar, a i priču o imenu Zagreba. Ako ste mislili da je to riješeno s onom pričom o Manduševcu i Zagrebi, onda smo svi pogriješili. U 7-dnevnom možete pročitati novu analizu o globalnom poretku koji se upravo stvara. Podsjetimo, za 7-dnevno pišu Marcel Holjevac, Josip Jović, Tihomir Dujmović, Stjepan Šterc, Guste Santini, Darko Petričić, Željko Marušić, Iva Međugorac, Drago Plečko, naš profesor Josip Jurčević i mnogi drugi. Hvala vam na pozornosti, požurite po svoj primjerak i lijep pozdrav.